Pozdrav ljudi, u ovom kratkom videu pričam vam o fenomenu istezanja kod sportaša i zašto ga ja ne koristim. Moj stav je da pasivno istezanje ne djeluje. Problem kod toga leži u riječi statičko, u riječi pasivno. U prirodi ništa nije statičko, ništa nije pasivno. Osobno nemam ništa protiv istezanja dokle god je ono u svrsi, u skladu sa nekakvom funkcionalnosti pokreta. Statičko istezanje gasi fazu uključivanja mišića. Da bi to razumjeli, moramo razumjeti kako mišići djeluju u pokretu. Mišići u pokretu djeluju u fazi on i off, uključivanja i isključivanja. Dakle, stalno su u tom jednom ciklusu između uključenoga i isključenoga. Istraživanja su pokazala da statičko istezanje smanjuje mogućnost stvaranja sile prilikom eksplozivnih pokreta. Što to znači? To znači da ukoliko ste na sportskom terenu i idete se istegnuti i iza toga, znači idete se statički istegnuti i iza toga direktno skakati, recimo, sprintati, bacati nešto ili dizati velike terete, upravo ste si isključili mogućnost stvaranja sile. Ono što sportaši moraju, a to je stvoriti puno krutosti oko zglobova kako bi ih zaštitili prilikom velikih brzina. To znači da kada mijenjate smjer, kada skačete, morate znati uključiti te mišiće, stvoriti određenu vrstu tvrdosti oko zglobova kako oni ne bi pobjegli i kako se ne bi desile ozljede. Statičkim istezanjem ćete smanjiti kontrakciju tih mišića i dovest ćete se u potencijalno stanje gdje ćete se ozlijediti. Osobno ne ulazim u polemike sa sportašima ukoliko oni misle da im je istezanje dobro. Ja im dopuštam da se oni istežu, međutim uvijek ih pokušavam educirati i pokušavam im dati jednu alternativu gdje oni će umjesto statičkog stretchinga izvesti nešto drugačije, poput dinamičkog istezanja, recimo, gdje će dovesti zglob do maksimalnog opsega pokreta i pokušati trenirati taj dio gdje će uključiti jedan voljni moment i naučiti vlastito tijelo kako biti u tom jednom istegnutom položaju. Eto, toliko od mene. Nadam se da vam je ovo bilo korisno. Mene interesira da li se vi istežete i koji su vaši benefiti, da li ste vidjeli nekakve benefite od istezanja. Pozdrav!